Prijevoz đaka pitanje je koje je na području općine Kakanj uvijek važno i kompleksno. Godinama je zbog otežavajućih faktora, među kojima su stalna poskupljenja, sve manje putnika i u jednom periodu negativnih posljedica pandemije koronavirusa, bilo problema pri organizovanju prijevoza za đake, ali i ostale putnike koji koriste isti prijevoz. Situacija nije puno drugačija ni ove godine, ako se u obzir uzme činjenica da je prijevoz obezbjeđen do 30.6. Taj problem rješavamo vjerojatno nekad ad hoc, nekad pokušavamo tražiti rješenje, nekad to rješenje ne zavisi od nas nego od resornih ministarstava. Mi u toku 2023. godine imamo riješen prijevoz do 30.6. i tražimo rješenje za ostali period. Na sljedećoj sjednici općinskog vijeća ponudit ćemo i rebalans budžeta gdje ćemo predijeliti dodatna sredstva za rješavanje prijevoza za naredni dio godine, znači za drugo polugodište uslovno rečeno, ali isto tako očekujemo i odgovor resornog ministarstva, federalnog ministarstva kojim smo već pisali, a nakon sjednice općinskog vijeća u kojima je inicirana tačka o javnom prevozu, da čujemo kakav je njihov odgovor kad je u pitanju 36. odnosno 1.7. obzirom da uputa koju je ministarstvo donijelo, a vezano je za prevoz, važi do 30.6. Početkom jula, odnosno 1.7. prijevoz đaka na području općine Kakanj više neće postojati. Općina Kakanj će imati period od 2 mjeseca da obezbijedi đačke linije do početka nove školske godine. Međutim, ova 2 mjeseca, juli i august, svi drugi građani koji su također koristili đački prijevoz neće imati alternativu. Obzirom da dolazi sa područja Brnjica, čiji građani u velikom broju koriste đački prijevoz, predsjednik mjesne zajednice Krševac, istovremeno i vijećnik općinskog vijeća Kakanj, Safet Šahman, u februaru je uputio vijećničku inicijativu za održavanje tematske sjednice općinskog vijeća s ciljem pronalaženja trajnog ili dugoročnijeg rješenja za đački prijevoz. Prema riječima Šahmana, od nadležnih općinskih službi dobio je odgovor da je općina već poduzela neophodne aktivnosti u cilju rješavanja problema, te da tematska sjednica vijeća nije potrebna. Moje mišljenje da se mora riješiti trajno pitanje. Potrebno je da dođe i prevoznik taj da iskaže svoje stavove konačne, da mi znamo. Imali smo i sa njim sastanak i njegov odnos i njegovi zahtjevi uopšte nisu bili konkretno definisani. Uvijek to bilo ovo ili ono, ali nije bilo konkretnog njegovog predloga i da nam izađe i kaže ovo su moje uslove bez koje ja dalje neću i da mi vidimo i da znamo i da onda vidimo koje mjere da poduzimamo. Mislim da nije korektno ni od koga, ni od strane vlasti, da tako kažem, ali ni od prevoznika, ali pitanje ovo u svakom slučaju se mora riješiti i to je krajnje vrijeme. Na narednoj sjednici općinskog vijeća Kakanj rebalansom budžeta trebala bi biti obezbjeđena sredstva za subvencioniranje prijevoza za narednu školsku godinu. Općina čeka i upute resornog federalnog ministarstva, nakon čega će imati više informacija koje će biti od pomoći pri rješavanju ovog problema. Prijevoz đaka jedno je od važnih pitanja koje zahtjeva kvalitetna rješenja, tim prije što od postojanja ovih linija zavisi i povezanost kakanjskih mjesnih zajednica sa gradskim područjem. Postavlja se pitanje kako će to običan građanin koji nema luksus da ima svoje vozilo ili da ga neko vozi, kako će to doći u grad da barem plati režije ili da se nešto opremi, da tako kažem, postoje uvijek potrebe građana. Neće postojati ni jedna linija i mi, ja smijem javno reći, mi protestujemo zbog toga. Nismo zadovoljni i smatramo da nije u redu. Nije ispravno da se ovo dešava. Mislim da se ovo moglo riješiti prije. Jer imamo, evo recimo ja dolazim iz Krševca, imamo recimo stanovništvo moje mjesne zajednice je udaljeno od ambulante nekih 6-7 kilometara. Ja sretnijem u putu da jede od 70 godina koji ide pješi u ambulantu jer nema druge mogućnosti. Osiguravanje kvalitetnih uslova za život svakog građanina na području cijele općine s posebnim naglaskom na djecu trebao bi biti prioritet svake lokalne samouprave. Cijeli proces obrazovanja koji uključuje i tehnički dio prijevoza đaka je za đake, ali i roditelje, vitalno pitanje.
To je ujedno i jedan od uslova za ostanak stanovništva u udaljenim područjima općine Kakanj, što je više nego dovoljno razloga za rješavanje ovog problema.